Evo, dobar dan svima. Drago mi je da smo se evo, u ovako velikom broju ukupili danas na obilježavanju Međunarodnog praznika rada 1. maja. Tući smo sindikate i da doprinesete bolje borbi za radnička prava. Mi, kao grad Zagreb, svjesni smo isto tako da smo i poslodavac. U tom smislu mi ćemo vući da zapošljavamo i veliki broj ljudi u gradskim poduzećima, u gradskim ustanovama, u gradskoj upravi. Doista ćemo se truditi da uvjeti rada budu bolji za sve te radnike i radnice. Puno se ovih dana govori o smanjenju radnika u Zagrebačkom holdingu. Međutim, ono što se ne govori je da od kad smo došli na vlast, smo u gradskim vrtićima zaposlili 440 ljudi. U ovom trenutku zapošljavamo 80-ak vozača u ZET-u. U ovom trenutku zapošljavamo 40 vatrogasaca. U ovom trenutku ćemo zaposliti 40 novih komunalnih redara. Tako da i zapošljavamo, i tekako zapošljavamo. I ono što je jako bitno, sve to što zapošljavamo, zapošljavamo na stvarnim javnim natječajima. Javnim natječajima na koje nismo obvezatni, ali vjerujemo u njih. Kao što vi svi dobro vrlo znate, u ovom gradu se godinama zapošljavalo po stranačkoj iskaznici. Ta vremena su prošla. Znači sve ovo kažem što zapošljavamo, zapošljavamo na javnim natječajima jer doista vjerujemo da ćemo tako dobiti najkvalitetnije radnike i radnice i da svi moraju imati jednake šanse za dobiti posao u ovom gradu. I svojim primjerom vjerujemo da ćemo doprinijeti da se to dogodi i na razini cijele Hrvatske. Provajski program, isključivo duhovne glazbe, ima jedna duga cesta, tri snage. Sa strukturnom im baš ne ide, ali sa grafom će dobro doći. Ali znate, mora se puno gospođa ljubiti danas, ali bolje lukne, bolje lukne. Dobar dan, još korona traje. Dobrodošli. Mi jedemo. A tamo ste? Ja tu smo. Stane tu. Jeste dobre? Jako, nisam ni probala. Gdje živi? Probajte. Ima. Gdje je blizu. Restoran, gdje u kojem restoranu? Pa poznaj. Ja sam u Remizi. Evo Marko, na Remizi su radili u restoranu. Pa znaju, brate. Da.